Svi balkanski mediji su prenijeli vijest da je počelo suđenje roditeljima Koste K. Došli su u sudnicu, tamo su i oni jadni ljudi čiju je djecu ubio njihov sin. Oni su se izjasnili da nisu krivi. Dakle, ljudi moji, zaista nevjerojatna priča. Dakle, najmlađe dijete ubojica u povijesti svijeta. S 13 godina ubio je 10 ljudi, ne može se vjerovati. Njegov otac nije normalan, da se mi razumijemo, bez obzira što je ugledni liječnik u Beogradu, iz centra Beograda, jer ga je vodao po koje kakvim streljanama, učio pucati, što je zaista strašno. Mamica nije obratila pozornost, svoje učilišna profesorica. Dakle, oni će na tom suđenju dobiti ponešto robije, samo je pitanje koliko. Njegov otac 12 godina mu prijeti, gospođi prijeti nekih 2,5. A koliko sam vidio, ovi koji su ugošćavali Kostu K u koje kakvim streljanama, njima prijeti 3 godine i oni su se izjasnili da nisu krivi. Znate, reći ću vam jednu stvar koja će vas možda i iznenaditi. Naime, njegovim roditeljima nije bilo lako. Kosta K. je dijete koje je duševno bolesno. To je sad definitivno jasno. Mijenjao je razrede. Jednostavno nije se prilagođavao sredini u kojoj živi. Pa su ga i maltretirali. Znamo i da je bilo nekih šamarčina. Znamo da nije znao igrati nogomet i tako dalje. A to je u nekakvim našim balkanskim sredinama krimen. Ali, trebali su povesti računa o nečem drugom. Ja ne znam šta je bilo u glavi tom ocu koji ga je učio pucati, koji ga je vodio, ne samo po streljarama, kaže negdje nekakav OPG, kako mi to zovemo, jel? I tamo ima nekakva streljana i tako to. I tamo je mali Kosta učio biti John Wayne. U jednom trenutku je pukao, odlučio se osvetiti, ali to je bizarno, to je grozno. Znate, postoje djeca, uvijek su postojala djeca koja su se izdvajala od svoje sredine. Bilo znanjem, bilo inteligencijom, bilo činjenicom da nisu dio stada koje bleji. Ali ipak nitko nikada ništa slično nije napravio kao Kosta K. Vidim da je suđenje zatvoreno za javnost. Šteta, jer javnost je znati željna, željela bi otkriti zapravo što se to dogodilo u glavi tog djeteta da je na takav način reagirao. Ja ću još jednom reći, iznenadit ćete se, ponavljam drugi put, nije njegovim roditeljima bilo lako. Oni su se morali grčiti oko djeteta s kojim evidentno nije bilo nešto u redu i oni su to znali. Možda si nisu htjeli priznati da je to tako, ali čim je, kaže, mijenjao razrede, ovo ono, znači on nije bio prilagođen sredini u kojoj živi. Što će biti? Rekao sam već, znam što će biti. Njegov otac možda neće dobiti 12 godina, ali će dobiti 5. Njegova mama, sveučilišna profesorica, neće dobiti 3 godine, dobit će godinu. Ostaće bez svoje imovine, jer ljudi koji su ostali bez svoje djece s punim pravom traže da bogataši iz centra Beograda barem tu nešto nadoknade. Ne mogu vratiti njihovu jadnu djecu koja su imala 13-14 godina, ali žele kazniti one koji nisu dovoljno poveli računa. Možda da su se pomirili sa činjenicom da dečkić nije sam svoj, da su ga možda malo više forsirali kod psihologa, kod psihijatara, to se ne bi dogodilo. Ali se dogodilo, ljudi moji, to je prosto nevjerojatno. Dakle, ja sam taj dan, kad sam to pročitao, bio užasan. Ja znam u Americi, izvitoperena Amerika, 16, 17, 18 godina, uleti u školu pa radi takve stvari, ali 13 godina, nevjerojatno. I onda još se dogodilo tjedan dana kasnije ili 2 tjedna kasnije u Bosni nekakav 13-godišnjak koji je pištoljem napao profesora, zamalo ga ubio i tako dalje. Dakle, ljudi moji,
Mi dolazimo u jedno vrijeme, jedna moja prijateljica je rekla, mi smo imali rat, pa smo imali koronu, imali smo potrese, imali smo čudesa, mi nismo liječeni kao narod. Na svim parkiralištima, u svim gradovima u Hrvatskoj, trebalo bi dići šatore i dovesti psihijatre da nas liječe, mi nismo normalni. I onda, u takvoj jednoj situaciji nenormalnosti, rata, sveopćeg užasa, ratnih zločina i tako dalje, mi smo očito, dame i gospodo, otišli na kvasi. S obzirom na činjenicu da svatko ko može iz tih balkanskih zemalja bježi, 450.000 ljudi u Hrvatskoj, 650.000 u Bosni, 850.000 u Srbiji, dakle, mi nemamo budućnost. E ja se molim samo za jednu stvar, i to sam javno rekao, neka nas kupe Kinezi, oni su genijalci umjetne inteligencije, neka nas kupe Japanci, oni sa svojim čipovima i čudima rade. Neka nas kupe Židovi, oni su talent za biznis. Neka nas kupe Norvežani, pa će nas poslati na naftne platforme da imamo što jesti. Samo neka nas ne kupe kokošari, neka ne propadnemo, jer i ovako smo propali. Nemamo ništa drugo, nikakvu industriju, nekakav turizmić deseterorazredni protiv kojeg se neprestano borim. Ne znamo što bismo sad u najnovije doba, pa onda uništavamo u Puli, režemo drveće da bi gradili nogometno igralište, u Umagu radimo nekakvom tamo kralju, caru šećera srpskom, ono, šetnicu od njegovog hotela pa do nekakvog tamo gdje je sagradio neke vile, ovo, ono, lijevo, desno. Dakle, mi rasprodajemo sebe. Mi ćemo svoje gaće sa sebe skinuti i prodati, jer nemamo ništa drugo. Već smo vodu prodali, već smo šume prodali, već smo tvornice uništili. Sad nam, dakle, preostaje dalmatinsko-istarska obala. I kad to razbucamo, kažem, nema nam druge. Nek dođu Kinezi, neka dođu, molim vas Kinezi, dođite, uvedite red, radi, disciplinu, umjetna inteligencija i tako dalje. Dakle, sve ono što vi znate raditi. Ali ovo je prestrašno. Ovdje niko ne bi radio, ovdje bi svatko muljao, ovdje bi svatko utajivao porez, ovdje bi svatko pametovao, a pameti nigdje. Škola nigdje, fakulteta nigdje. Dakle, jadni smo i bjedni smo, i onda je posljedica toga jadni i bjedni Kosta K. Zauvijek izgubljen u vremenu i prostoru, jer on, ne znam, ima li ikakvih šansi da jednoga dana pod lažnim imenom i prezimenom negdje ode, ako se uopće izlječi, jer, pazite ljudi moji, dakle, dijete od 13 godina koje nije normalno, kako bi moglo biti izlječeno? Možda jednog dana. Ali vam velim, dakle, sve to posljedica toga što mi svi nismo liječeni. Mi svi koji smo živjeli u iluziji druga Tite, bratstva i jedinstva, komšo moj, komšo ovaj, komšo onaj, svi se mi volimo, maunu se volimo. Vidjelo se što se dogodilo od 90. nadalje. Nismo se voljeli, da pače, mrzili smo se. A živjeli u nekakvim iluzijama, u nekakvim glupostima, u nekakvim lažnim uvjerenjima, u nekakvom nasilju, u nekakvoj agresiji, jeli? Možeš držati narod jedno vrijeme policijom, vojskom i tako dalje zastrašivati, ali ne možeš cijeli život. Zato vam kažem, dame i gospodo, ja sam, znate i sami, žrtva nakaznog sustava, 17. godinu nigdje ne radim, ali sam se izvukao na način da govorim istinu. Istina me liječi, istina će nas sve spasiti, laž će nas pretvoriti u septičare, jer Hrvatska jest septička jama zlata.